Zagreb je od završetka 1944. pa prema kraju rata bio opterećen golemim brojem izbjeglica. Naime, kako su partizani zauzimali koja područja dolje od jugoistoka NDH, to znači jugoistočne današnje države BiH, Dubrovnika i nadalje, kako god su partizani zauzimali, uoči njihovog zauzimanja tog prostora goleme količine stanovništva u strahu od zastrašujućih komunističkih zločina o kojima su znali već i tijekom rata, bježali su u smjeru Zagreba. Krenuli smo iz Dervente zato što su na Širokom brijegu već pobijeni fratri, to je došlo do nas. Oni ljudi koji su bježali odande, oni su doneli glas da su zaklani na daskama, fratri. I sve što je bilo u uniformi fratarskom, oni đaci koji su bili, to je sve, kaže, pobijeno. I onda su ljudi bježali. Ja osobno iz Borova sam krenuo pješke. Prije smo došli iz Sarajeva u Borovo, iz Borova smo išli pješke za Zagreb. Od Vinkovaca do Zagreba tukla su nas stalno 2 aviona partizanska. Zvali smo i Jovica i Perca, mitraljirali su ponovo, no mi smo se dizali i išli naprijed. Kad smo u Zagrebu, nas je puno bilo izbjeglica u Zagrebu, u jednoj velikoj sali. Tu smo i spavali, gdje su nam dali šta. Zagreb je bio pun da niste mogli gradom hodati. Šta smo jeli, kako smo jeli, ne znam. Odjednom pronio se glas da je kraj, da ne trebamo više ići dalje. Da počeli su nam prikazivati američke filmove, da smo prvi puta kaubojski film vidjeli i mi smo u toj nadi živjeli da će doći saveznici. Očekivanja su bila čelništva NDH potpuno iluzorna, dakle očekivali su da će ih zapadni saveznici prihvatiti i da će se onda nakon nekog kratkog vremena kao zapadna saveznička vojska ili zajedno s njima vratiti i da će se zaratiti protiv komunista u Hrvatskoj. Za takva stajališta čelništva NDH nije bilo nikakvih političkih, obavještajnih ili bilo kakvih drugih uporišta. Tu atmosferu osjećaš da nešto nije u redu. A mi vojnici smo bili na oprezu i spremali se jasno. Komande se spremali, a nismo mi ni znali do zadnjega. Da se povlačimo iz Zagreba, da iđemo. Odjednom popodne, to je bio 7. svibanj, naređen je pokret. Bili smo iznenađeni, nespremni i to, kako bi se narodnim jezikom rekla kod nas, navrate na nos. Pokupili smo se i nastavili bježati dalje put Slovenije. To je bio jedan spontani, nekontrolirani bijeg zapravo u strahu od komunista i organizacija života je bila u potpunom kaosu. Već je bio napad s svih strana, partizani se približili Zagrebu. I ja nisam znao, mlad, nisam imao pojma da ćemo se povlačiti i kud ćemo se povlačiti. Pune kolone, kola, naroda, ide djeca, žene i to. Ide kolone i to. Jer ne mogu auti doći. Jedno vrijeme išli nestalo goriva i auto smo ostavili. Vojska jamjala konzerve i municiju i to nasa i tada se nastavilo pješke. Narod iđe, vojska iđe, konji, starci, starice i tako to sve iđe. Ja sam mislio da ćemo davati otpor i da ćemo se boriti i čuvati naš Zagreb. I došlo je naređenje u roku sat, 2 vremena da se povlačimo prema Sloveniji. Ceste su bile toliko zakrčene da se nije moglo ići ni pješke. Onda smo morali sporednim putom preko Triglava smo prešli i spustili smo dole do jedne rijeke i preko jednog mostića smo prešli preko i tamo su nas dočekali Englezi. Kod Brežica je jako pucalo. Tu smo se svi izgubili, bila je baka i tetke, ali one su se svi pogubili, samo je baka ostala s menom i bratom. Britanci su bili čak brojčano inferiorniji kad se radi samo o njihovim snagama i na području Trsta i na području Koruške i prema tadašnjim izvješćima i britanskim vojnim, ali i jugoslavenskim,
Bilo je trenutaka kad je izgledalo da će se to prerasti u izravni oružani sukob bilo Britanaca, odnosno zapadnih saveznika Jugoslavije, ili čak sukob protiv Sovjetskog saveza, budući je Jugoslavija već u travnju, očekujući ovakve stvari, sklopila u prvoj polovici travnja sklopila sporazum sa Sovjetskim savezom o prijateljstvu i vojnoj suradnji. Krenuli smo ići do Austrije, od Austrije prijeći u Italiju, preko Italije doći na Jadransku obalu i očistiti Hrvatsku od komunizma. Zanimljivo je da su oružane snage NDH po brojnosti, obučenosti i moralu mogle formirati obrambenu liniju i govorilo se o takozvanoj obrambenoj Zvonimirovoj liniji negdje od poteza Virovitica pa prema Sisku, Karlovcu i slično, i tu se pretpostavljalo i tako se pričalo tada o NDH da bi se tu mogla formirati obrana koja bi se suprotstavila partizanima. Pogotovo ako bi na to pristali Njemci, jer su zajedno i NDH i Njemci imali daleko više vojničke oružane snage nego partizani. Međutim, sve se to raspalo katastrofalnim političkim odlukama čelništva NDH, koje je zadnjih dana uoči povlačenja, to znači u svibnju, donosilo toliko kontradiktornih političkih, vojnih i javnih odluka i na koncu 5. svibnja, dakle u zadnji čas donesena odluka o tome da će se povlačiti u smjeru sjeverozapada prema Blajburgu. Jesu mnogi ljudi isto postavljene pitanje. Ma da nam je sad poglavni, kud nas je vodio, zašto nas je vodio, zašto smo morali napustiti našu zemlju, pa zar nije bilo bolje krenuti u naše šume, šta smo sad dočekali? Smjerovi povlačenja hrvatske vojske kretali se po konfiguraciji terena, dakle prometnim pravcima. Dva osnovna smjera, ako gledamo od Zagreba, odnosno jedan smjer je išao prema Celju iz Zagreba, drugi je išao od Varaždina prema Celju, a onda iz Celja prema Mariboru i Dravogradu. Tank do tenka, gdje god mogao stati, veliki i ogromni. Već smo osjetili da nije u redu, da ne valja, a to su bili tenkovi engleski. Propaganda postoji među nama, kaže, napravljen je ugovor sa Englezima i Amerikancima, idemo k njima, oni će, kaže, nas uzeti u zaštitu i borit ćemo se dalje protiv Rusa i komunista, i tako je vojska imala moral. U pregovorima smo znali da moraju položiti oružje, a on je bio glavni, taj Milan Basta. Jer kako je bio za Blajburg glavni, tako je bio za Dravograd glavni. On je i dao minirati most, mislim sve. Tu nismo vidjeli da su se došli partizani među nas, nego naokolo nas. Došli smo na Blajburško polje. To je bilo naših časnika, generala, svi rodova vojske. Od jedan put, oko 3 sata, dođe naređenje k oružju. Nije prošlo ni 5 minuta, dođe drugo naređenje, javi tamo isprazni oružje. Dok sam se okrenio i pogledao kod sebe, ja sam vidio da ljudi masovno bacaju oružje na hrpu. Uvijek mi je ostalo u glavi jedan visoki časnik. Kaže, prošao sam sva bojišta od Rine do Harkova. 3 sam puta ranjen, puna mu grudi odlikovanja. I kaže, šta sad, komu se sad predajemo? Mi smo sami sebi krivi. Nikad više ne bi trebalo za hrvatski narod dati ni kap krvi, ni kap znoja. Bila je velika panika, mogli bismo reći u vojničkom smislu, kod saveznika zapadnih, odnosno kod Velike Britanije, kad su saznali da su 1. svibnja 1945. partizanske postrojbe ušle u Trst. Istovremeno iz Trsta te partizanske postrojbe se reorganiziraju i kreću prema Koruškoj da bi zatvorile izlaske iz Jugoslavije i da bi zapravo na kapitulaciju prisilili i Njemce, a zarobili također ustaše, domobrane i ostale neprijatelje. Josipa Broza u svemu tome otvoreno je podržavao Staljin, što je Britancima predstavljalo jedan veliki problem. Oni su raspravljali da li će problem riješiti na diplomatskoj razini ili će doći do otvorenog sukoba. Zanimljivo da na ovome dijelu Hercegovine, istočne Hercegovine, gdje je većinski bio srpski živak, gdje su kontrolu teritorija držali i četnici i partizani,
krajem rata su Englezi na tome teritoriju. Englezi čekaju maltene u Dubrovniku ko će prije doći u Dubrovnik, partizani ili četnici. Kome će se, da li će puštati kralja, vratiti nazad, sve je bilo u igri. Nas su Englezi potovarili u kamione od njihovog logora. To je bilo dosta udaljeno od Teženske postaje. I po 50 koliko je moglo biti u kamion i kad smo došli na stanicu, oni su u rikverc, tako da kamion u rikverci i odmah u vagon, tako da nisi mogao nikuda. A okolo su vojnici, partizani opkolili stanicu, vlak, tako da niko nije mogao nikuda. We received specific orders from our division that they weren't to be told where they were going. And then as naturally, they were very anxious that they shouldn't be sent back to Yugoslavia and suspected us. We were told a little later, only a few days later, that we were to tell them definitely they were going back to Italy. If people are told the truth about where they're going, and they refuse to go because they will be killed, the only way to get them onto the trains is to lie to them about their destination. Bio je to jedna vrsta dila između najviših vlasti Jugoslavije, to znači Tita, i najviših političkih vlasti u Britaniji, to znači Churchilla i Harolda Macmillana, da su u rješavanju te situacije, odnosno da bi se partizani povukli iz Koruške, jedan od objekata trgovine bili su također i Hrvati. Slično se dogodilo i u odnosu prema Crvenoj sovjetskoj armiji, gdje su također izručeni kozaci. Mislim da se tu radi više o jednoj vojničkoj bešćutnosti ili praktičnosti, da se, kako se govorilo, očisti paluba kako bi te britanske postrojbe imale čiste ruke u slučaju nekakvog mogućeg sukoba i sa samim partizanskim jedinicama. Tu pojmovi poput morala i etike, nažalost, nisu igrali nikakvu ulogu. Ubojstva koji su se dogodili i zločini koji su se dogodili oko Dravograda i kasnije i u Austriji prije Blajburga, do toliko su bili neljudski da su dio ovih partizana bugarskih i komunista koji su bili protiv svakakvog fašizma ili bilo kako bilo, oni su se čak uključivali u tim akcijama spašavanje hrvatskih vojnika i civila. Mi tada nismo streljali praktično nikoga. Svi ti zarobljenici su vođeni u Maribor, gdje je golem dio odmah pušten. Ne kažem da nije bilo i likvidacija, bilo je. Kažnjeni su zločinci koji su nosili na sebi krivnju smrti, mučenje, pljačke, paljevine, stotine tisuća naših nevinih ljudi. Cijeli dan smo jednom mišljotele, sve nas potralo, ko je mogao ići, ko nije ostaje. I mi smo putovali, opet nekud, kud smo mi išli, baš me brige, kud me gonja, uglavnom iđemo. Ali mi smo krug jedan napravili i uvečer opet došli u isti logor, gdje smo i bili. A to je da se očisti logor. Da se očiste oni što ne mogu ići, oni su ostali, s njima se zna kuće. Bobi baci neđe tamo u Jarugaj, zagarani. Kad se radi o logorima, onda postoji jedna zabluda, općenito u hrvatskoj javnosti dan danas. Naime, smatra se da su se logori koristili inače u 20. stoljeću samo u ratnim okolnostima, i drugo, smatra se da su logori koristile samo takozvane poražene snage u Drugom svjetskom ratu. Dakle, netočno i jedno i drugo, jer tijekom 20. stoljeća u svim oružanim sukobima sve strane su koristile logore, a posebna tema su logori u Hrvatskoj. Naime, na temelju partizanskih komunističkih dokumenata nedvojbeno je da je Josip Broz Tito i državni vrh da su izdali zapovjedi
Teško, to je bio križni put koji mi je dao tolike bolove u životu da sam to jedva prebrodio. Na prostoru Slovenije i Hrvatske i Bosne i Hercegovine i Srbije gdje su provedena određena istraživanja, odnosno u Sloveniji i Hrvatskoj su provedena u većoj mjeri, u Bosni i Hercegovini tek donekle, u Srbiji se tek par godina vode ta istraživanja, ali ukupno se službena državna tijela tih država evidentirala su preko 1700 masovnih prikrivenih grobišta i stratišta. Od toga ih je približno 600 na području Slovenije, približno 850 na području Hrvatske, 200 na području Srbije i oko 100 na području Bosne i Hercegovine. U većini tih grobišta, nažalost, nalaze se hrvatske kosti. Ovdje vidite i spisak 19 pripadnika hrvatskih domobranaca koji su ubijeni 12. maja 1945. godine. To je jedini spisak koji sam našao u arhivu Slovenije. Ti vojnici se danas nalaze pokopani na igralištu osnovne škole Hudinija kod Celje. Meni je stvarno žao što će se spisak tih ljudi pojavljuje ovako, posle 70. godine vani, ali ja mislim da je to jedini način da upoznamo javnost da je tada stvarno počinjen grijeh i da ljudima stvarno nije mjesto da su pokopani svugde. Strašno mjesto stradanja bilo je na Kočevskom rogu. I ko tamo operira? 11. Dalmatinska, Simo Dubajić. On je rekao, jest, tamo smo ubili 30.000 ljudi, žao mi je da ih nisam ubio 100.000. In to tle še v rovu noter. Huda jama koja se nalazi kod Laškog kod Celja je jedan od najstrašnijih zločina koji se dogodio poslije Drugog svjetskog rata. U Hudoj jami leži malo više od 2000 Hrvata, 700 Slovenaca i 300 Nemaca. Nažalost, od tog broja 3000, 10% je živac. Smo 2009. godine otvarali Hudu jamu, našli smo mnogo devoječkih kita koje nas jasno potvrđuju da su u tom rovu ubijena i djeca. Jedno je veliko brdo bilo i kruzanje bilo ili se je kupala luda ili je nešto bilo, no samo je dobro što mogu je auto ići kroz. Kad su učerali naše momke u tu jamu, nije jamu, stoji, ne znam ja. Kad su učerali, onda su crni plin puštali u to, oni su živi. A na brzini su oduda za čepinji, da ne vidite. To mi je najteže u mome životu bilo. Taj zločin počinio je 1. bataljon 3. brigade Knoja. Taj bataljon je vodio Benjamin Žižmund, koji je živeo do 8.11.2011. godine u Novoj Gorici. Ja moram reći da smo 2009. godine podneta kaznena prijava protiv Benjaminu Žižmundu, ali da slovenska policija po tom pitanju nije napravila ništa. Ovdje postoji 5 masovnih grobnica, u jednoj negdje oko 40 žena sa kćerima. Ove žrtve ovdje su likvidirane, pošto su rastavljene od svojih muževa i članova vlade koji su odvedeni u Zagreb na suđenje. 2 puta sam vidjela krvavu onu rijeku, kako rijeka teče krvava. A mi šutimo, jer je nam ovi rekao,
Vi samo šutite, vi samo radite što vam rekao. Maribor u svakom slučaju to je najveća masovna grobnica u Sloveniji. Tu nisu samo Hrvati. Tu je Panzergraben gdje smo izvršili iskop na 70 metara na trasi autoceste. Tu dođe negdje oko 18 zemlji ostataka na 1 metru. A taj je Panzergraben dug 3,5 kilometra. Mi smo morali ići gdje su njih, kako su i vi zatrpavali, pa nije ono zatrpano da vare ovako odele. Vidite vi moju ruku, ja ne vidim. Delena ovo, ovako vi kori. Mi smo to morali ići, jedno idu jedni naprijed, pa to ono kopavaju, drugo jedno zatrpavaju. Maribor je bio klaonica Hrvata. Klaonica. Ja nisam mogao prvi put ići u Maribor. Plakao sam i nisam mogao ići tamo. Šta sam sve preživio, šta sam vidio, šta sam doživio. Kako su moji kolege mučili, maltretirali. To je bilo prestrašno, prestrašno. Poslije sam imao priliku čuti od razne izvora. Ja sam družio vojsku u Sloveniji i razgovarao sam s jednim Srbinom, on je vodnikom, koji je meni kaziva, ja ga izvuka, da su streljali u roku od 24 sata, da su grupe po 20.000 ljudi su odjedno streljali. Peharije, to nije baš neko veliko grobište, tu je oko 2000. Na jednoj grobnici napravljeno umjetno jezero da se prekrije grobnica, a na drugoj je napravljena deponija smeća. Na području Hrvatske je za sada najveće otkopavano grobište jest ono u Maceljskoj šumi na području Lepa Bukva. To je samo dio onoga što je otkopano u Maceljskoj gori i prema procjenama i tim iskapanjima koja su provedena i završena 1992. godine, kasnije nisu nastavljena, procjenjuje se da je samo na području Maceljske gore ubijeno između 12 i 15 tisuća Hrvata. Nema sumnje da je najviši vrh tadašnje Demokratske federativne Jugoslavije odgovoran za te zločine, ne samo da je znao za njih, ne samo da ih nije spriječio, makar tad nije postojala zapovjedna odgovornost kakva danas postoji, nego ih je izravno naredio i upravljao je, imao je potpunu kontrolu nad svim većim postupcima ogromne vojne sile koja je tad sudjelovala u završnim ratnim operacijama za oslobođenje zemlje. If Croatia was at that time operating in any way, even as the vestiges of the state, and acting in close concert with the Germany as a co-belligerent, the Tito administration, which murdered them, including their women and children, and shot them in cold blood, might well be exposed to what we would call a war crime. Assuming that wasn't there, and Croatia had long since lost the last vestiges of statehood and organization as a belligerent, it would undoubtedly be possible to tax Tito with a crime against humanity, because that would extend to any population connected with the war. And this was a population of those people, and it was connected with the war. Iz povijesne publicistike imamo cijeli niz indicija o niže rangiranim jugoslavenskim komunističkim časnicima koji su sudjelovali u zločinu, čak su neki to i posredno priznali. Od tih niže rangiranih u svakom slučaju se ističe Milan Bastak. Za jedinice Korpusa narodne obrane rat nije bio završen 15. maja 1945. godine. Samo u periodu od 1945. do 1947. godine, prema nepotpunim podacima, jedinice Korpusa narodne obrane Jugoslavije ubile su, ranile i zarobile 116.000 ustaša, četnika i pripadnika drugih neprijateljskih grupacija. U bilo kojem ratnom sukobu je nemoguć nesrazmjer između poginulih vlastitih i neprijateljskih vojnika, dakle evidentno je da nije bilo riječ o borbi ili da borba nije bila pretežita, nego da je tu bila zapravo
riječ o ubijanju ratnih zarobljenika koji su se predali ili koji nisu pružali nikakav otpor. Jel? Tito slaughtered. Tito hadn't got any time for people in his way. The bastard slaughtered. Likvidirali smo 200.000 bandita, a još toliko smo ih zarobili. Stigla ih je ruka naše pravde. Tito je znao za zločine koji su se dogodili. On je u razgovoru sa Meštrovićem rekao, mi smo, znate, morali pobiti ove jer smo trebali zadovoljiti Srbe. On tada nastupa kao, možemo reći, apsolutni vođa, kao jedan tipičan totalitarni diktator. U rukama drži dakle, Komunističke partije Jugoslavije. On je već tada predsjednik jedinstvene jugoslavenske vlade i ono što je tu jako važno, on je i maršal, dakle vrhovni vojni zapovjednik. Odgovornost možemo tražiti individualno i na drugoj strani, koja je tim svojim postupcima, ne prihvaćajući predaju vojske, oružane sile koja je bila sukladno pravilima međunarodnog kaznenog prava, se legalno predala, su sudjelovali ili su sudjelovali u zločinu. Prvenstveno riječ je znači o vojnim jedinicama Ujedinjenog Kraljevstva koji su bili pod doduše zajedničkim savezničkim zapovjedništvom za Sredozemlje, za Mediteran, ali riječ je uglavnom bilo o britanskim časnicima i britanskim jedinicama, tako možemo reći da postoji određena individualna odgovornost niže rangiranih britanskih časnika. Ima mnoštvo britanskih časnika koji su govorili ili da nisu znali ili da su bili protivni, ali da su im bilo oštre zapovjedi, da su ih prisiljavale da sudjeluju u tom nečasnom zapravo izručivanju. The British general knew perfectly well what was going to happen, and indeed in the war diaries the ordinary officers and the ordinary men often expressed horror, but they guessed what was going to happen. And Harold Macmillan, the British minister, who on the 13th of May told the general to send them all back, he said, we're sending them to slavery, torture and probably death. The fail is to fail. Orders are orders. I had no feeling whatever. It's absolutely horrifying. And that is why I say now, and felt at the time, that it was such a disgraceful operation that British troops should never have been asked to undertake. That's why we put in our manuals of military law, which I've had a hand in the writing in this country. The obligation is not, if you look in the law, to obey orders. If it were, it would be terrible. Imagine the charge of the Light Brigade or something like that. The obligation of the soldier is to obey the lawful orders of his superior. It's a big difference. I had made my protest, and I'd made it in the most public way possible at that time. And I said that this is an operation which British soldiers are carrying out with infinite distaste. Mm-hmm. And for writing that and giving it this semi-public circulation, I was sent for by the divisional commander, General Murray, who said to me, I don't disagree with what you wrote, but you should never have published it in that way. And he ordered me to modify it in my next day report, which to my shame, I did. A dirty, bloody business in which we don't want to be. We were ashamed. We still are. A Englezi su imali Macmillana. Macmillan bio visoki funkcionar koji će onda postati kasnije i premijer, valjda za zasluge u ratu. On je najodgovornija poslije Churchilla osoba koja je tu djelovala u Klagenfurtu. On je potakao ono što obavili general Ketley i brigadir Toby Lowe. I feel very strongly that they were war crimes without a question, and that they should be regarded similar to war crimes committed by the Germans and other
during the last war, because there was no need for the British to do this. They could have simply held them all. General Eisenhower in Germany offered to take all the Cossacks in Germany and look after them. So it was a completely crime. In that sense, more cruel than the crimes committed by the Nazis. Mi Hrvati imamo danas pravo tužiti se na Engleze što su pomogli poklati 100.000 Hrvata. Jesu i učili, ovi su poklali. Ne idu dubioze. Oni eventualno bilo koju odgovornost, iako vam to vrlo uvijeno u rukavicama oni spominju, spuštaju na vrlo nisku diplomatsku i vojnu razinu, čisto na zapovjednike jedinica na terenu. Znači oni tu otklanjaju bilo kakvu vrhovnu odgovornost nekih svojih viših časnika i to oni dosta relativiziraju. Bugarska vojska je svjedočila u vojnom arhivu u Bugarskoj. Imate puno svjedočanstva napismeni kako su vidjeli ubojstva Hrvata, kako su Hrvati do golo morali se svući, vidjeli su te velike gomile uniforme i tako. I naravno oni to nisu smjeli nikom pričati. Jugoslavenske armije koje u okolici obavljaju važne zadaće na konačnom obračunu s hrvatskim smradom, u novoj komunističkoj državi svjetlost dana gledat će samo toliko dugo koliko traje put do najbliže jame. Riječ je o tipičnoj totalitarnoj terminologiji, dakle kad se obračunava sa neprijateljima, radi se o potpunoj dehumanizaciji neprijatelja i ti Hrvati koji se među ostalima povlače prema zapadu su onda dakle lišene bilo kakve čovječnosti s te komunističke strane i postaju dakako objekt tog terora, ubijanja i svega onoga što se tamo događalo. Hrvatska država nije imala šanse i tu uopće nije bitno da li njezin poglavnik se je zvao Kvaternik, Pavelić, Ratko Maček, bilo kako. Ona je jednostavno od samog početka nije bila u Europi poželjno dijete. To jest, nitko nije htio dati šansu. Hrvatske ustaše su najokrutnije zvijeri, bez srca i duše. Bespoštedna mržnja prema njima, to je ono što treba biti tvoj program i tvoja zakletva. Plemeniti žar ideala za koji se boriš. Ne pravite se fini s njima. Oni znaju šta čine. Pobijte ih kao što se pse ubija. Nikada Hrvati nisu bili ni fašisti, ni nacisti. Nikada u nezavisnoj državi Hrvatskoj nije osnovana jedna fašistička stranka. Ali prilika da se dobije Hrvatska država bila je takova da su to Hrvati preko svog ustaškog pokreta odmah proveli. Komunistička ideja, odnosno ideologija, nasrće na jedan određen način na svijest pojedinca, na sve one tradicijske, kulturne i duhovne vrijednosti, svega onoga što je zapravo na drugoj strani od komunističke ideje kao takve. Ta provala komunizma na hrvatski prostor i tekako bila u negativnom kontekstu, ostavila svog negativnog traga, jer je to nešto što je doista u svakom pogledu protivno svim oblicima tradicijskih vrijednosti hrvatskog naroda kao takvog. Komunizam je za nas bio ovako. I danas je, ali tada još više. Roditelji su me učili očenaš, Zdravo Marijo, Slavocu, da si iđe u crkvu, da si katolik. Međutim, ne zna Bošće. Prvo je, ne vjeruju u Boga. Gaze svetinje. Sve što se nije moglo uklopiti u komunističku upravljačku paradigmu, a gotovo ništa iz prošlosti prije komunizma se nije moglo uklopiti, to je trebalo eliminirati, odnosno doslovno fizički uništiti. To znači i institucije, i kadrove, simbole i ideje. I tu se mogu tražiti razlozi i blajburške tragedije, ali i produžene blajburške tragedije, to znači svih nasilja koje je komunizam vršio u kulturnom, obrazovnom,
medijskom, političkom i svim drugim vidovima javnog života. Učvršćenje totalitarnog komunističkog režima je neophodno u tim trenucima zahtijevalo upravo najteže oblike zločinstva provoditi na način da bi se stvorilo za budućnost ozračje straha. Sam čin nastanka OZNE jasno ukazuje na odgovornost Josipa Broza za sva činjenja OZNE kao policije misli, kao represivnog tijela. Vaš rad u Zagrebu je nezadovoljavajući. Za 10 dana u oslobođenom Zagrebu streljano je samo 200 bandita. Iznenađuje nas ova neodlučnost za čišćenje Zagreba od zlikovaca. Radite suprotno od naših naređenja jer smo rekli da radite brzo i energično da sve svršite u prvim danima. Za te stvari je bio posebno formirana jedna vojna jedinica, da je tako nazovemo, Korpus narodne obrane Jugoslavije, koji je opet po izravnoj zapovjedi Josipa Broza uspostavljen u kolovozu 1944. godine. Državna i zemaljska komisija činili su dio istražnog aparata i njihova zadaća je bila da istraže počinjene zločine i utvrde krivce za te zločine. One su radile na zahtjev tužiteljstva, OZNE ili UDBE, no međutim odluke koje su one slagale prosljeđivane su sudovima koji su onda pokretali krivični postupak. Sigurno je da je među ubijenim bilo i onih koje bi najstrožiji i najnepravedniji sud poštedio. Ali ratovi, a specijalne revolucije i kontrarevolucije se važu prema dogmatskim ideološkim kriterijima. Osoba je kriva ne zato što je možda učinila nešto, nego jednostavno što je pripadala nečemu. Za te ljude je pravni postupak izgledao besmislen. Za presude koje su sastavljali vojni sudovi pri partizanskim jedinicama danas nema dokumenata, ali ono što znamo i iz svega toga može se opravdano zaključiti kako su te presude sastavljene bez ikakvog temelja. Mi znamo da ti sudovi nisu bili organizirani, da su oni djelovali po isto tako revolucionarnom principu. Ne znam se zapravo ni koje su bile točno njihova nadležnost, dokud su sezale njihove granice, a to im je zapravo išlo u prilog činjenica da zakonodavstvo tog vremena nije bilo do kraja formirano, pa se je tako pojam ratnog zločina vrlo široko mogao tumačiti. Partizanske vlasti su poslije rata znali i u tome momentu su znali ko je bio zločinac, ko je pravio zločine, jer su oni te ljude i tražili po logorima po Sloveniji, znači znali su. Nisu ju nikad javno objavili, jer su cijeli zločinaca su prebacili na kompletan hrvatski narod. Govoreći o blajburškoj tragediji, to je zapravo bila jedna tabu tema kako je bila u bivšoj Jugoslaviji, zbog koje su oni koji su proživjeli Blajburg nisu smjeli to reći ni u svojoj obitelji, da ne bi završili na Golom otoku ili u nekoj drugoj kaznionici, ali ta tema ni na zapadu nije bila otvorena jer niko nije imao interes da se o toj tragediji sazna osim žrtava. Ima obitelji koje su stradale, blizu 500 stradalnika ima rod Raguž. Pa je onda nešto, ne znam, oko 300 rod Šutalo ili tako rodova. Mislimo svi po ovim istraživanjima. Samo jedan rod, vrlo mali rod, to su 2-3 obitelji da nije imao stradalnika u Drugom svjetskom ratu. Oni koji su preživjeli, oni su bili u tim izbjegličkim logorima i počeli su stizati tamo 48. i u 50. godinama ili u Južnu Ameriku ili područje Sjeverne Amerike i Australije. Prve knjige su o tome počele izlaziti 54. 55. godine u Sjedinjenim Američkim Državama. Recimo jedna od tih knjiga je Tragedija jednog naroda od velečasnog Benkovića. Druga je 4 godine u Titovim tamnicama od Jean Pintara i iza toga su slijedile onda mnoge druge knjige koje su tu temu pomalo otvarale. Prvi put su Hrvati došli na Blajburško polje 51. godine i to ilegalno, a 52. godine prvi put legalno. A 53. godine su osnovali udrugu Počasni Blajburški vod, kojoj je zadatak bio trajno se baviti organiziranjem komemoracija na Blajburškom polju, najprije na groblju, a kasnije 66. godine je kupljeno 2000 kvadratnih metara zemlje
na samom Blajburškom polju, pa se tu za Majčin dan održavala središnja komemoracija, a za Sisvete na grobu. Uz članove počasnog Blajburškog voda zapravo je, treba se svakako spomenuti, veličasnog Vilima Cecelju koji je bio voditelj Hrvatske katoličke misije i Caritasa u Austriji. On je dakle sudjelovao u apsolutno svim aktivnostima počasnog Blajburškog voda od 1953. pa sve do svoje smrti 1989. godine. On je inače za vrijeme Drugog svjetskog rata bio zamjenikom nadbiskupa Alojzija Stepinca i na neki način dijelio i njegovu daljnju sudbinu. Normalno, Jugoslaviji je to bio trn u oku te komemoracije, jer su je podsjećale ne samo i internacionalizirale činjenicu da je Jugoslavija praktički stvorena na masovnim zločinama, da se temelji na ubojstvima desetaka, čak i možda 100.000 ljudi. Nikolaj Tolstoj zapravo se u svoje istraživanje krenuo primarno baveći se sudbinom Kozaka i carističkih bijelih Rusa. No, međutim, kada je ušao u dubinu problema, shvatio je da postoje brojne podudarnosti sa sudbinama, kako su to Britanci u dokumentima nazivali antijugoslavenskim jedinicama. I found most of the material, of course, in the British Public Record Office, in the American National Archives, but also with this recent history, and I've been writing about this, researching it since, I think, about 1973. I was able to interview and speak to many people involved, British, Croatian, Cossacks, or Germans, all of them. So I was able to compare what they said of their experiences with what the documents say. Sa strane saveznika to je bilo isto tabu tema, jer oni nisu želili da se sazna istina. Ne žele ni danas. Sama činjenica da je u Velikoj Britaniji oni vojni arhivi koji su inače otvaraju se poslije 40 godina, kad je isteklo 40 godina ponovo su zatvoreni, sada je već prošlo od te tragedije 70 godina i oni još nisu otvoreni. In, I think it was 1993, President Yeltsin invited me to come to Russia and to see all the secret archives. And they showed in a very dramatic way that I was quite right in what I had said, which the British government said that I'd made it all up. Što se tiče iseljeništva, još izuzetno je važno spomenuti ono što je napravila Hrvatska revija i pokojni Nikolić, mislim to su kapitalna djela i u svojim člancima u Hrvatskoj reviji, ali i u njegovim knjigama izdatih na temu Bleiburga. Zapravo nema utjecajnijeg hrvatskog publicista ili povjesničara u iseljeništvu da se nije bavio s tom temom. I kad smo poslije 30. svibnja pobijedili na izborima, dobio sam zadaću od predsjednika Tuđmana da napravim zakon o popisu žrtava rata, Drugog svjetskog rata, znači Drugog svjetskog rata i poraća. U tom zakonu je naznačeno da se mora utvrditi istina o svim žrtvama Drugog svjetskog rata, bez obzira na njihovu nacionalnu, vjersku, vojnu ili bilo koju drugu pripadnost. Nije se vratilo sa ovih prostora 2050 momaka, 2050 djevojaka je ostalo neudati. To su bile jednostavno osobe koje su živjeli u obiteljima sa braćom, sa roditeljima, čuvale ovce, pomagale u kući. U tim okolnostima tadašnjeg života djevojke koje jednostavno nisu imali nikakve perspektive. Desetkovana nacija i to je mladost bio cvijet našeg naroda koji je mogao doprinijeti čisto i na području, dakle, reproduktivnom i intelektualnom i u svim drugim područjima. Bile su zaručene većina njih i prstenja, zanimljivo, čuvala su u klucima pređe. Namotavali su na prstenja pređu 45 godina, niko im nije znao da imaju prsten od momka, da su zaručene. Čekale su momke. Umirale su, nisu se udavale. Ja sam snašao sam brata na samome Blajburgu
tamo smo se našli. I on mi je od njega više, još mi jedan brat poginio, isto, ali toga nisam u Bleiburgu. Našao samo jednoga, a jedno mi je brat poginio 42. godine. Oni su bili stariji od mene i oni su bili naravno u hrvatski vojnici. Hrvati u iseljeništvu su odabrali Bleiburg kao simbol, mjesto za te komemoracije i s vremenom je on uvriježio, postao tradicionalan i dobio takvo simboličko značenje da ga u hrvatskoj memoriji hrvatskog naroda teško više može i jedno drugo mjesto zamijeniti, iako u međuvremenu znamo da postoji i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, pa i u Bosni i Hercegovini i Srbiji postoje mjesta masovnih grobnica gdje je ubijeno daleko više ljudi nego na samome Bleiburgu. Kad je došla demokracija, onda se počelo ozbiljnije razmišljati kako pristupiti ne samo znanstveno toj stvarnosti, nego kako i liturgijski to proslaviti, obilježavati. Pa je tako počelo slavlje u Bleiburgu, rekao bih malo jače, malo više. I onda smo mi na Hrvatskoj biskupskoj konferenciji zaključili da bi to slavlje bilo dobro da predvode biskupi. Novoizabrano vodstvo Hrvatskog sabora 2000. godine, dakle odmah nakon izbora, kao svoj prvi potez poduzelo je zamrzavanje rada Komisije za utvrđivanje ratnih i poratnih žrtava, kao i postojanje odbora za obilježavanje 15. svibnja. Dakle, osim što je taj potez izazvao osudu cjelokupne hrvatske javnosti, on je predstavljao još jedan akt u nizu procesa detuđmanizacije koja je bila započela još 10 godina ranije. 2012. godine na prijedlog kuće Goldstein, Hrvatski sabor, gdje su opet neokomunistička koalicija, je ukinuo pokroviteljstvo nad Bleiburgom. Ova je odluka izraz ideološkog sljepila te predstavlja oskvrnuće uspomene na žrtve najveće tragedije u povijesti hrvatskog naroda te uvredu svim potomcima žrtava. To predstavlja izravan napadaj na zamisao o nacionalnom pomirenju koje je stajalo u temelju slobodne i nezavisne Hrvatske države, Republike Hrvatske. Do dana današnjega smo svjedoci kako još uvijek neki drže da je hrvatski narod odgovoran za događanja iz Drugog svjetskog rata i takva ideja, nažalost, traje, evo, kažem, ne samo od 45. do 90. nego se provlači, evo, sve do najnovijih dana. Mnogi koji danas govore kako se ne treba vraćati u prošlost, kako treba samo graditi budućnost, zapravo su jako zatočeni upravo prošlošću i svojim ideologijama, kao okovani, drže se i ne žele ništa reći što je bila istina i što se stvarno događalo i koliko je terora, nasilja i pogubljenja izvršeno u ime tih vlastodržaca i te ideologije nad našim ljudima. Zaboravljanje nije dobro, kao što nije ni dobro pamtiti i zlopamtiti. Ali sjećati se onoga što se zlo dogodilo i čistiti svoju memoriju, svoje srce od loših osjećaja je zapravo pravi put. U tom vidu, dakle, kad spominjemo u kontekstu i blajburške žrtve, mi ne spominjemo njih da bismo punili svoje osjećaje nekim negativnim nabojem, negativnim emocijama, nego više, Bože, oprosti i njima ako su imali nešto na duši i oprosti njihovim ubojicama ako se nisu obratili, pokajali za svoja nedjela. Bilo bi vjerojatno sa tog moralnog stajališta za žrtve dobro, a i sa pravnog stajališta to je dužnost naših organa kaznenog progona da pronađu osobe koje su odgovorne, bar nekoliko osoba ili jedinu osobu koja je odgovorna i da pokrenu sudski postupak, kazneni postupak protiv tih osoba ratnih zločina. Pitaćemo grada Maribora gdje je naša vojska iz logora. Mutna Savo, ti nisi za piće, ti si grobnica hrvatske mladića.
mrtvo tijelo mutna Sava nosi, ja poznajem Dragana po kosi. I to su javno pjevale žene, znate. Ja sam razgovarao sa jednom od njih i kaže, mi smo pjevale preko poplata, preko grobišta tih hrvatskih momaka, pjevale smo radi njih, da nas oni čuju, ali pjevali smo da oni koji su njih ubili jednostavno znaju da ima još neko živ, da ima neko da na njih misli, da o njima misli. Tito was really, you can't describe him as anything but a monster. He was a pupil of Stalin, and he learnt on this idea that when he came to power in 1945 over the whole country, that there should be a huge slaughter of the something that I'm sure Stalin recommended to him, not only because it would kill a large number of people whom he thought were his enemies, but because by involving thousands of other people in the slaughter, they would then become guilty themselves and have to support him. We're ashamed of one thing. And we haven't got the guts to say yeah. Jesus Christ. Ne, to se nikad ne može zaboraviti. Nikada. Ja sam uvijek plakao, patio i srećom pa sam se dobro oženio. Žena me razumjela i kad bi bilo recimo po danu ja bi počeo plakati, djeca pitaju mama šta je tati. Kaže boli ga želudac. Svaka nacija, pa tako i moderna hrvatska nacija, jest među ostalim i zajednica svih različitih sjećanja koja se moraju uvažavati i međusobno poštovati bez obzira na ideološki predznak i takozvani poraz i takozvanu pobjedu u Drugom svjetskom ratu. Isključiti iz te nacionalne zajednice sjećanja bilo koga, zanijekati mu javno pravo na javno sjećanje, te ga pokušati protjerati iz takve zajednice sjećanja, podijeliti naciju na sljedbenike takozvane krive i takozvane prave strane, znači izazivati građanski i društveni razdor. Vlast koja izaziva nacionalni, građanski i društveni razdor te ponižava dio svoga vlastitog stanovništva nije istinska vlast cijeloga naroda. Ali me jedna boli i ne smijem mi reći, ne smijem će me ružiti. Što ću reći? Kad sam slušala na vijestima šta je jedan rekao, Gospe moja, ja ne znam, Bože, jesi li ga bio zacrtao da se rodi? I onda meni kaže, kako me nešte, nemojte mi Bogu, molim vas, možda će me djeca naružiti. Kaže, ja ne vjerujem šta je na Bleiburgu, da je postoje Bleiburg. A Janica, to nije davno bilo, nema pokojne. A dajte mi ga vama da ga ja pitam gdje on bio kad sam ja bila na Bleiburgu. Šta je bilo na Bleiburgu. I ne mogu više pričati. Zašto te ljude nismo pokopali? Pitat se mora sva hrvatska javnost, slovenska javnost, njemačka i austrijska javnost. Naime, svi ti ljudi su bili državljani tih država i zaslužili su se da imaju grobište. Danas se nalaze u kutijama za kruh. Ja mislim da je to još jedan način koji je napravila naša generacija i zadnji trenutak je da naša generacija se prihvati tog ljudskog posla i da te ljudi sahrani kao što su sahrani svi ljudi ovog svijeta. Parlamentarna skupština snažno osuđuje masovno kršenje ljudskih prava od strane totalitarnih komunističkih režima i izražava sućut, razumijevanje i priznanje žrtvama tih zločina. Također poziva sve komunističke ili postkomunističke stranke da u svojim zemljama, ako to dosad nisu učinile, ponovno procijene povijest komunizma i svoju vlastitu prošlost. Jasno se distanciraju od zločina počinjenih od strane totalitarnih komunističkih režima i da ih osude bez ikakvih nejasnoća.